I evo nas, na moru, skoro. Pa, dobra zamjena. Ništa se ne može ravnati sa morem u Dalmaciji, ali evo, može proći zbog Ali dobila Galebova. si galebove, dobila si sam galebove, sunce, miris je možda Neću se žaliti. malo drugačiji. Pa nema. Ne? Nije? Očekivala sam da će ove gore. Super je. Ne, svaka čast. To je stvarno Splićanka na izletu u Zagrebu. Magazin spoj iskustva, kako su rekli, spoj iskustva i mladosti. Iako Opa. zapravo, mislim i ti, iako si mlada, imaš iskustvo, i to friške iskustvo na Dori, nego ostatak ekipe. Pa je. Ovo mi je 3. put na Dori, samo što sam sad, što si rekla, u sastavu. Sad sam ipak dio jednog velikog imena grupe Magazin. I opet mi je ko da prvi put idem. Čak mi je još veće uzbuđenje. Svake godine mi je bilo još veće i veće uzbuđenje, ali sad sam baš posebno uzbuđena. I oni su isto uzbuđeni, baš smo ushićeni maksimalno. I zato su ti rekli, idi ti da intervju. Mi ćemo biti doma. Pa dobro, ja sam trebala obaviti par stvari u Zagrebu, pa eto da njih ne vodim previše svugdje sa sobom. A eto, njima je drago, stvarno zbog mene uvijek mi to govore, stvarno prezadovoljna sam sa njima, oni su prezadovoljni sa mnom, super smo tim. I eto, stvarno, oni mene isto guraju stalno i baš su velika podrška. A što ti kažeš što se Dore tiče? Jer oni, mislim, prošlo im je dosta vremena od posljednje Dore. Je, prošlo je 30 godina od zadnjeg puta. Ja se uopće nisam rodila tad. Ja vjerojatno nisam ni u planu bila. Zvijezdica bila negdje. Tako je, oni se sad vraćaju i eto, ja idem sa njima. A onda ti njima zapravo sad daješ savjete. Kako Dora izgleda u ovom Da, zapravo, dala sam im stoljeću. savjete, oni nisu imali pojma. I 2019. je, kad je Dora bila opet velika razlika od onoga kad su onda bili, ali sad je pogotovo razlika, nisam ni ja čak upoznata sa svime, znam da se ide puno ranije tamo, da se stoji po 10 dana, pa je prva polufinala, druga polufinalna, pa su finale, to ništa nije bilo 2019. i 2020. 20 si bila. Tako da i za nas, i za mene je to nešto novo sad. A sad 19. 20. zašto onda nisi išla 21. Bilo ti je dosta? Pa nije do mene bilo, pošto Tonči piše pjesme, pisao da sad pjesme, 2020. Ivan napisao pjesmu Drowning. Meni se uvijek ide na Doru, od uvijek mi se išlo, ali sam rekla ako pisma nije prava, moram sve svoje želje maknuti sa strane. Smatram da stvarno izvođač treba biti maksimalno siguran u tu pjesmu i cijeli tim ljudi oko tog izvođača ili te grupe mora biti zadovoljan s tim. Tako da koliko god sam ja tila ići, pisma nije bila. I ako pisma nije dobra, Nek si neću. tako Zgužvala. jer ipak tu se predstavlja cijela država, to se stvarno mora ići sve ili ništa. Imaš dramatične trenutke kad ti neko da, a nema više, ne pišu se pjesme na papir. Dobiješ sve. Dramatične. Pa znaš ono kao neću ovo, zgužvala A to, sam, bacam sve. Da, to je prije tako bilo. Nema, stvarno, a nije bilo ni trenutaka, iako se digitalno sad sve radi, stvarno eto, mislim da nije bila niti jedna pismo koja mi se nije svidjela do sad. A nekako si mi, kako bih rekla, puno odraslija, zrelija od Pa posljednje jesam, Dore, ja jel se da? isto osjećam. Tako, Malo jesam. si Ja tad sam imala 17 godina, dite. Mislim, sad sam mlada, ali sebi sam u glavi, ajme 22 godine, sad ću 23 još malo. Jesam, mislim, odrasla sam puno i osjećam se tako, bilo bi čudno da nisam, nekako to je prirodni proces, valjda se tako triba. I sad sve sjeda na svoje mjesto. Sad kad si išla u tom sastavu, jel u magazinu, na Doru, je li uopće postojala neka dvojba što ako ne upadnemo na Doru? Ili si bila sigurna, to je ta pjesma i idemo sigurno? Za sve u životu imam pristup, može biti, ne mora biti. I do sad sam tako stvarno išla i do sad me to najbolje vodilo i tako mi se najbolje pokazalo. Tako i za Doru. Koliko god smo mi truda uložili, koliko god smo uzbuđeni, koliko god smo stvarno presretni i stvarno smo potrošili vremena i rada i za pismo i za sve kao i svaki izvođač. Naravno da postoji ta opcija B gdje postoji vjerojatnost da nećeš proći. I moraš biti spreman i na to i na opciju da ćeš proći. Tako da je to, da se čovjek ne razočara u životu, najbolje je biti spreman na sve. Ko je bio prvi koji je vidio rezultat? Ajme, nemam pojma. Mislim da je Tonči reka, nisam sigurna. Evo, ne mogu se uopće sjetiti. Nekako mi u magli to sve bilo. Da, ništa, ne mogu se uopće sjetiti. To mi je sve bilo nekako u magli. Valjda wow. Mnogi komentiraju, čekaj, magazin pa na engleskom. To smo i mi rekli, ali mislim, kad ste čuli pismu, kad smo čuli pismo, bilo nam je jasno da to mora biti na engleskom jeziku. Pošto nije bio tekst, prvo bila melodija, pa onda tek tekst. I jednostavno, i kad smo snimali demo verziju, meni je prirodno dolazilo da neke riječi na engleskom govorim, što mi je bilo, eto, nekako
A i opet računamo ako to ode u Europu, pošto pisma stvarno ima jednu poruku iza sebe, volimo, naravno hrvatski jezik je, mislim, to se uopće ne mora spominjati niti govoriti, ali voljeli bi da možemo do šta više ljudi doći, pa eto nekako engleski, ajmo reći da je univerzalni jezik, svi ga razume, eto nekako zbog toga svega. Ali prvenstveno zbog zvučnosti, zbog izgovora i zbog atmosfere pisme. Najviše nam je odgovaralo to. Jel razmišljate, već radite planove ako odete na Eurosong, kako će to izgledati? Što biste mijenjali recimo na pozornici na Dori, odnosno na pozornici na Eurosongu u Švicarskoj? Pa prvo uopće nismo rekli koji su nam planovi za Doru, pošto smo ostavili da volimo taj faktor iznenađenja, eto, i volim to kod svakog izvođača vidjeti općenito, tako da eto, nismo ništa izdavali, ništa se još ne zna kako će izgledat. Pa dobro, onda nam reci sad, ajde. Da. Znači bit će ne. Tako da eto, ako se desi da odemo na Euroviziju, naravno da će to biti skroz i drugo razmišljanje, drugi planovi, drugi skroz sve, znači 180 se sve okreće, ali bit će za Doru zanimljivo. Trenutno na je Dora jedini fokus, pošto, kao što sam rekla malo prije, može biti, ne mora biti. Sad smo samo na Doru fokusirani i to nam je trenutno baš prioritet jedan veliki. Tonči donosi sve odluke, ili ne? Tonči donosi sve odluke u vezi pisme, ali pošto je on taj koji napravi pismu, on sa pismom ima cijelu viziju. Viziju atmosfere, viziju izgleda, on nam da nekakve smjernice i onda kasnije tim ljudi koji su napravljeni, koji su donešeni za koreografiju, za kostime, za frizuru, za šminku, to sve skupa ukomponiramo i dobijemo taj finalni proizvod, ali do sad evo i za Doru 2019. i 2020. on je uvijek imao smjernice, pošto je to izgled pozornice, stage-a, svega mora se podudarati sa atmosferom pisme, a on kao pisac koji je napisao pismu jedino može opisati tu cijelu atmosferu. Tako da to on daje smjernice, ali naravno on uvijek da koreografu, kostimografu, svima da tu svoju kreativnost, jer eto, ipak oni znaju u tom polju najbolje, ali od njega kreću sve smjernice. A ti? Ja sam u pjevačkom dijelu, u vokalnom dijelu. Njemu je najbitnije i meni je najbitnije i mislim da je to općenito najbitnije da ubacim svoga u pismu. Svaka pisma ima svoj identitet, svoju osobnost, ali smatram da izvođač mora nekakve svoje osobnosti uniti u tu pismu. Tako da ja u tom dijelu malo komponiram svoga, ali također Tonči ima tu svoje smjernice, jer je to on je sve to i započeo. Tako da svi imamo malo umišane ruke, ali od njega je to sve počinje. Jesi uspjela naučiti sve pjesme magazina? Jesam. Baš sve? Baš sve. Nisam sad baš sve, samo ove koje izvodimo. Uglavnom sam ja znala svaku pismu, melodija uvijek bila tu negdje u glavi. Jedino tekstove sam trebala naučiti, mislim da ni vi sad ne znate točno sve riječi, kad ide koja strofa, ali nije mi to bio problem. Nakon drugog, trećeg nastupa sam sve naučila. Jesi imala one neke pjesme koje si cijeli život krivo pjevala? I kao, a to ste vi pjevali zapravo. Dobro, ali nisam to sad saznala, to sam davno saznala. Minus i plus, ko Ameri Rus. Dobro. Ali ne mogu se sjetiti što sam tu govorila. Aha, vi sam mislila nisu Ameri Rus, pa kao ja ne. Nešto, jesu Ameri Rus. Nešto sam tu izmišljala svoje. Rič, nisu uopće postojale te riječi. Amerikus, vjerovatno tako nešto. Uopće nisu postojale te riječi, ali meni u mojoj glavi su postojale. Koliko si proputovala već Hrvatsku uzduž i popreko od kad si u magazinu? A nismo nešto daleko, nismo bili u Slavoniji, najdalje što smo bili je Marija Bistrica, opet nije daleko, to je tu kraj Zagreba. Dalmatinska Zagora dole, mislim nemam feeling da sam nešto previše preputovala, iako mi je na 12. mjesec sam iz zbog adventa bija stvarno full. Ne znaš kamo idete, gdje se budite, kad se vraćaš. Ali nije mi uopće feeling da sam nešto previše putovala. Stvarno, kad čovjek nešto voli, uopće nema osjećaja da sam išta radila 12. mjesec. Sve te, i tipa kad smo i do Beograda išli vozili, uopće nisam imala osjećaja da smo bili na cesti 7 sati. Jer mi je to stvarno gušt, onda mi to nekako, taj umor mi je neki zadovoljavajući umor bude. Da. Kakva je atmosfera na putu? Predobra. Zapravo je savršena,
Jer ja sam tip koji treba nekad svog vremena, svojih par minuta, par sati. Oni su ti tipovi, tako da eto, na putu je savršeno vrijeme gdje se svako posveti sebi, obavimo neke mailove na mobitelima, gledamo serije, ovo ono, tu i tamo počakulamo međusobno, ali eto, u kombiju je zona mira, zona pojedinca, onda kad se iz kombija izađe, onda je čakula i onda kad se vratimo u kombiju, onda smo opet mirni, opet smireni. Tako da to mi paše savršeno. To ti treba što se mira tiče, imaš još neke rituale, nešto, ili ti ne treba uopće neko posebno smirivanje? Bitna mi je priroda. Evo, sad sam toliko u zenu, ne mogu vam opisati uopće riječima, tako mi je drago da snimamo na ovoj lokaciji. Priroda mi je jako bitan čimbenik, ne samo za karijeru i mene kao izvođača, nego općenito u životu. Mislim da to svakome treba, jako je bitno provoditi vrijeme u prirodi. Druženje sa svojim ljudima, sa prijateljima, sa familijom, to mi je jako bitno. To su te neke stvari koje te u ovom ogromnom bučkurišu i kaosu i cirkusu nekako smire i vrate na početak. To su mi te neke bitne stvari. Ne moraš na svim tim druženjima onda pjevat? Ne moram, ne moram. Nije ono, kad sam sa svojim ljudima nisam, ali kad se dođe u neke krugove gdje su ovi izvanka, onda bude otpivaj na nešto. Ali ja kad sam sa svojima, meni prirodno dođe da zapivam. Tako da je to. Od sreće? Tako, od sreće, jer se osjećam sigurno, jer se osjećam sretno tu. Što im najčešće pjevaš? Kad ti sad neko, ajde otpjevaj nešto. Što je to ne bude nešto? tako, nego ja sama od sebe počnem. Meni neke random pisme dođu u glavu i samo im počnem pjevušit. A njima to više postane normalno da pjevušim tako melodije. Tako da nije moment gdje ja stojim i oni mene svi slušaju, nego više ako dok nešto radimo pa ja zapivam. Sad sam te već zamislila kako kuhaš i pjevaš. U bilo kojem momentu. Ne mora biti cijela pisma, može biti samo 2 stiha i onda ih ponavljam tipa cijeli dan, ta 2 stiha. Aha, dok im već ne postane dobro vožena, shvatili su. Dok sama sebi isto ne kaže, aj smiri se, dobro je više. Nedavno smo razgovarali sa Anandom, pa kao Spličani, uvijek Spličani na glazbenoj sceni. Ananda, pa Spličani, pa Spličani na Dori, pa tako, koja je to tajna u vašim genima? Tajna čega? Pjevanja. A to? Pa ne znam, da, to je jedan fenomen, mogao bi se proučavati čak. Trebalo bi nekakav film napraviti o tome, nekakvu knjigu, nešto. Pa ne znam, možda životni stil, dole smo svi nekako, koliko god smo lagani, ne bih rekla da smo lijeni, kako inače znaju reći, nismo lijeni, samo smo umjereni u svemu i kad smo umjereni onda imamo vremena za neke inspiracije sa strane i posvećivanje onome što volimo. Nekako, kad dođem u Zagreb je poveznica, radi. A dole se radi i još se usput uživa. Ne znam kako opisati to. Ali ovo umjereni u svemu, mislim da se mnogi ne bi složili da je baš taj dalmatinski temperament tako umjereni, kao mi smo tihi, mirni. Ništa loše ne mislim, nego ste prilično... Razumijem, da. Ali liti smo umjereni. Tad to vrijeme tira da budeš cijeli ovako i ne smetam iskreno. I poslije ručka sigurno ne voliš probe. Poslije ručka obavezno, ako se na vikendici, ona sam spusti na plažu i lagano ubijen oko. Kako ćeš u Opatiji to ako ti stave probu poslije ručka? Ja se nadam da će u Opatiji biti ovako lipo vrijeme. Ako mi stave probu nakon ručka, ništa, odradit ću to. Malo ću pojesti, neću puno i preživit ćemo. Malo lako ćemo znati. Ritual prije nastupa? Svaki put je drugačije. Nekad mi paše da sam sama. Nekad mi paše da čakulam s ljudima i da čak maknem misli sa toga svega. Da, nemam posebni ritual. Meni ritual mi je 2 minute prije nastupa, dok držim mikrofon i dok čekam da izađem. Tu samo stavim u to stanje svijesti i to je to. Nema stvarno neke pretjerane filozofije tu. Jesi sretna što se Dora vratila u Opatiju? Jako sam sretna. Prvenstveno mi je prva Dora bila u Opatiji i nekako cijela atmosfera tamo je predobra. To je kao mali gradić stvoren za Doru. Šetaš tu rivom, onda vidiš ovog izvođača. Ajme, di si, ja popi kavu. Baš je nekako šušur i gušt mi je veliki u Opatiji. Jel ti to nešto što ti je najdraže, što se Dore tiče i Eurosonga, moram pitati? Šušur, druženje? Da, atmosfera. I baš sam govorila, toliko ima dobrih izvođača ove godine i puno njih znam osobno, već od prije.
I baš ima neki dobar feeling da će biti super atmosfera, da će baš ove godine biti dobra, odlična. Baš imam taj neki osjećaj. Ne želiš nam otkrivati ništa što se nastupa tiče, pa neću tu više pilat, kako se kaže, ali što se tiče, recimo, odjeće, frizure, šminke, rekla si to rade stručnjaci, ali jesi li tu ti, ili samo se baš držiš tog iznošenja pjesme? Ili si, jer rekla bi ovako da ti je to inače u životu važno, pa daš si tu malo oduška i kao uskočiš im ja bi ovo ili ne bi ovo ili... Mislim, uvijek se volim prepustiti kreatoru, jer oni su u tom poslu najbolji, ali opet da bi izvođač bio zadovoljan, mora mi reći nekakve svoje finte, tipa za kosu, meni je kosa posebna, i onda im moram unaprijed reći volim to, ne volim to, i onda oni od toga dalje rade. Tako da, naravno, uvijek moram dati svog komentara, ali oni su ti koji to sve vode i koji izgrade temelje neke, ajmo reći. Dobro, jeste li već odabrali? Šta točno? Kako ćeš izgledati? To jesmo. Jesmo. I nema više? Ništa. Neću, rekla sam da neću inzistirati. Ništa ne smijem. Eurosong, rekli smo, to vam je kao u drugom planu, ali čovjek to obično ima negdje u primisli i naravno potajno se uvijek nadaš, ići ću na Eurosong. Jel imaš ideju što bi tamo i kako? Imaš puno obaveza na kraju krajeva na Eurosongu. Moraš se posebno dijelu za jedno, drugo, treće, četvrto, peto. To je totalno drugačije od Dore. Mislim da se tamo stoji 28 dana. Ako sam dobro obučena. 18, pardon, krivo sam rekla, nije sigurno mjesec dana, pardon. Da, uvijek treba biti pripremljen za sve, mislim, što sam bila rekla, pa su mi malo novinari izokrenuli riječi. Svaki izvođač koji se prijavi na Doru mora biti spreman na to jednostavno. To je normalna stvar. Biti spreman na to da postoji opcija da ćeš pobijediti. Bilo bi suludo da nisi spreman na to i da to ne očekuješ, jer onda šta smo se prijavljivali ako smo došli samo, došla otpivati i idem čak kući. Ne, to ne može ići tako. Dora je ogroman projekt, Eurosong još veći projekt i to se stvarno mora stisniti i odraditi kako treba. Znači profesionalno, imati svakog asa u rukavu, biti spreman na sve i najbitnije imati tim ljudi uz sebe koji je tu za sve i koji će to odraditi kako treba odraditi. Sad kad spominješ novinare, izvrtanje riječi, kakva si što se tiče davanja intervjua i malo kopanja, jer to uvijek malo se kopa onda i po tvom privatnom životu i po daj nam još nešto. A dobra sam. Mislim, ja odgovorim, ona je pitao, ja kažem, nema neke komplikacije prevelike. Nekad se znaju malo izokrenuti riječi, ali to je normalno, mislim. Samo mali nesporazum koji u životu kad nekoga krivo nešto razumiješ. Tako dobri smo se, ali više neću dati nikad intervju, ali nema ljutnje. Nije, dobri smo. Mislim da mogu reći da sam donekle naučila nekako da. 3 točkice. Shvatili smo. Ko je shvatio, je shvatio. Fali li ti pisanje pjesama? Ili pišeš ti i dalje za sebe? Ja nisam neka pisala pjesme. Nisi pisala ti pjesmu za Doru 2019? Za Doru? Nisam pisala, eventualno sam sudjelovala u tipa smišljanju nekih stihova ili nekih riječi. Dobro. Ali ja to uopće ne... Čekaj da preformulira. Nisi pisala, ali si smišljala stihove. Dobro. A nisu, bila je možda tipa 1-2 stiha, tako nešto, ili redoslijed riječi. Očito mi se dojmilo jer sam to upamtila. Vidiš, ja se ne sjećam, ja sam ti dala izjavu. Ko slon pamti. Svaka čast, blago ti se. Nisam neka pisala pisme, da, ipak to sam ostavila Tonču, Vjekoslavi, Ivanu, obitelj Huljić, oni to rade, stvarno, mogu do sutra o tome pričat. Mislim da nemamo sunca toliko. Otiće nam sunce koliko možeš pričati o Huljićima. Znači sve funkcionira onako kao što si maštala. Jesi li maštala kao malena splitska djevojčica o tome da ćeš jednog dana pjevati u magazinu? Pa nisam nikad zamišljala o tome. Od uvijek sam slušala magazin i sve. I znala sam da ću pjevat. To mi je bilo jednostavno zacrtano od malih nogu da ću biti pjevačica i da ću pivat, da ću iznositi ljudima ljubav prema pivanju, ali mislim, ne želim vas lagati, ne želim doći reći da, sanjala sam kad sam bila mala o tome. Nije mi bilo ni na kraju pameti, ali sad kad se dogodilo sam skužila i tek sad mi je došlo u glavu da je zapravo to prefascinantno. Ulazak u magazin je ono što je meni cijelo vrijeme falilo i to mi je onako možda jedan od najvećih mind blow stvari ikad.
što nikako nisam razmišljala o tome. Kad mi je Tonči rekao, bilo mi je iznenađenje i sad kad se to desilo, kad se sve razvodnilo, kad se sve sleglo, ono, kad osjećaš, kad ti intuicija nešto govori, baš duboko u sebi osjećam da mi je to cijelo vrijeme trebalo i da je to bio onaj neki klik koji se treba desiti da bi, ne samo u polju karijere, sad gledam općenito mene kao individualca, mene kao osobe, baš sam zadovoljna sa sobom i sa svim onim što sam napravila. Kad te Tonči pozvao, želiš li biti nova pjevačica magazina, jesi odmah rekla da? Nisam odmah, rekli smo, to ste rekao mi da uzmem par dana da razmislim, ali sam ga odmah dan nakon nazvala, rekla može, to je to. Nije trebalo puno razmišljanja. Zato jer stvarno, kad mi je rekao, bilo mi je iznenađenje, ali nešto u meni je, skoro sam osjetila da je to. Ono, ne znam, cijeli život se volim služiti intuicijom, u tom trenutku sam se služila intuicijom i mogu reći da me nije prevarila. Što ti intuicija govori o Dori? A to ne bi htjela odavati. Da ne ureknemo nešto. Ali vidimo zvijezdice. Šalim se, ne. Stvarno, koliko god je ta intuicija super i sve to, nekad u životu treba biti realističan i što sam rekla malo prije, treba prihvatiti sve moguće opcije koje se mogu desiti, biti spreman na sve i ne očekivati previše u životu stvari, tako i ovdje, nego jednostavno doći, odraditi svoje, dati sve od sebe, napraviti to najboljim iskustvo nikad i onda šta treba biti, bit će. Tako mi najbolje nekako. Biler. Eto. Ovim mudrim riječima ćemo završiti. Hvala vam što ste bili dio ove priče.